Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja svetog Ignjatija Bogonosca, svetog Danila II. I obilježava praznik Oci. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom u besjedi nakon liturgije u sabornom hramu Arhangela Gavrila na Palama, rekao je da se mi danas molimo i sjećamo hrišćana koji su bili prije Hrista, oni koji su očekivali dolazak spasitelja, iskupitelja svijeta, pomazanika, oni koji su vjerovali ono što je Bog preko proroka govorio, da će biti spasitelj svih naroda svijeta. Sveti apostol Pavle danas nas podsjeća kako su oni koji su čekali Mesiju, koji su čekali spasitelja svijeta, kako su bili odbačeni od toga svijeta, kako su prošli kroz velike muke, kroz velike golgote i stradanja, samo zato što su svjedočili da će doći spasitelj i izbavitelj, iskupitelj, onaj koji će izbaviti pravoditelje Adama i Evu, ali sve pravednike Starog Zavjeta. Upravo izraz pravednik u Starom Zavjetu znači ono što vi danas u crkvi kažemo sveti Božji ljudi. Oni koji su sa vjerom živjeli, sa vjerom jednoga Boga, sa vjerom se jednoga Boga i molili mu se, žrtve prinosili i hram sveti Jerusalim Bogu. Mitropolit Hrizostom naglasio je da se ne treba nikada pa ni danas bojati raznih bolesti ili pošasti koje su oduvijek postojale. Danas je upravo potrebno da se sjetimo svih onih koji danas molimo da se molimo za njih, da njih Bog spase, ali isto tako da spase i nas od iskušenja, od zaraza, od bolesti. Uvijek je bilo u istoriji raznih bolesti, ali nikada nije bila kao ova podmukla za zla, koja je, evo, poharala čitav svijet. Neka Gospod odgovori tu muku i nevolju od nas da nas spasi, da nas izbavi. Molitvama presvjetne Bogorodice i svih svetih od Radca Staroga Zavjeta. U tom našem dobrom običaju, naša crkva je u nedjelju nazvala ocima ili od Radca, danas i kao što u prošlu nedjelju posvetili majkama, a još ono ranije prije, djeci, tako da mu posvećujemo svim očevima da budu sreći, blagosloveni, da budu hrabri, muževi, da budu primjeri dobri svojim porodicama, svojim suprugama, svoje djeci, da se upravo kroz porodicu proslavi Bog. Jer porodica nije slučajna, nego upravo je blagoslovena i prvi blagoslov koji je Bog dao, je dao upravo blagoslov porodice, da čovjek postane roditelj, da postane otac, majka da bude žena, da bude majka, roditelj je ona koja će rađati. Neki Gospod blagoslovi danas sve očeve, kao što je prethodne nedjelje kod svoje majke, gdje treće djecu našu. Nek ste živi s nami, nek vas Bog blagoslovi, da u pravu mjesecu dočekate Hristovo rođenje, Hristovo obrezanje i bogojavljenje, živi i zdravi bili. Amin Bože na nama. Nakon svete arhijerejske liturgije, njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, obavio je obred lomljenja slavskog kolača povodom praznika svetog Ignjatija Bogonosca.